danas, na dan, svjetski dan zdravlja, želimo upozoriti da postoji ogroman disbalans između novaca koji su uloženi u zdravstveni sustav i učinaka liječenja, potrošnje. Dakle, ono što se događa jest da svake godine sve više i više trošimo, pa je tako HALMED izbacio statistiku da je 2020. a to očekujemo i za 2021. potrošeno 10% više sredstava za lijekove nego prijašnjih godina. Kad kažete 10%, onda znajte da je to gotovo milijardu kuna. To je 850 milijuna kuna više nego prethodne godine. Rezultati liječenja su i listi u nekim sektorima tek neznatno bolji, a u drugim dijelovima i lošiji. Vi možete vidjeti po toj statistici najviše se novaca troši na zloćudne bolesti, na autoimune bolesti. Rezultati nikakvi ili slabi. Jednostavno ne ulaže se u javno zdravstvene preventivne programe koji vam zapravo mogu omogućiti da se otkrije bolest u ranoj fazi, da možete primijeniti adekvatno liječenje i da to liječenje može imati dobar učinak. Osim tih bolesti, vi danas imate i dijabetes, za koji se godišnje troši za liječenje komplikacija 2 milijarde kuna, za liječenje osnovne bolesti pola milijarde kuna. Isto tako, kasno otkrivanje bolesti zbog kasnog otkrivanja, puno veće komplikacije, puno teže i neučinkovitije liječenje. Te stvari se trebaju promijeniti. To je jedini način kako mi možemo osigurati da zdravlje ljudi u Hrvatskoj bude na boljem standardu, na većoj razini.